Januar je na izmaku. Sunčano, ali hladno jutro. Krenuli smo u Šibove, starim antičkim putem, putem koji je nekada davno povezivao Leusabu, sadašnji Mrkonjić grad i rimski logor u Šipovu. Navedeni put se koristio sve do kraja 70. godina 20. vijeka. Veliki uspon, staza teška, ali odustajanja nema. Razlog ovog današnjeg putovanja je snimanje emisije U posjeti kod. Nije bilo jednostavno stići do željenog cilja. Zaustavili smo se na jednom od najvećih uspona u mjestu takozvani Cvjetića Gaj. Nismo mogli dalje, no imali smo sreću kako smo se najmanje nadali. Iza nas su se iznenada pojavila tri džipa koji su također krenuli put planine Lisine. Uz njihovu pomoć ubrzo smo se našli na račvanju dvaju puteva, mjesto djevojke.
Još uvijek smo u problemu prilikom izlaska na najvišu kotu. Vozila se otežano kreću i šlajdraju. No ipak naša solidarnost dolazi do izražaja i konačno stižemo na najvišu kotu. Sljedeća kota je bila Kotac. Prevoj na 1200 metara nadmorske visine, gdje se nalaze dva javora, dvostruki i krivi, to jeste dendrološki spomenik prirode. I tu je bilo, kako bi naši stari rekli, povuci potegni. Dolazimo do prvih kuća. Ispod njih se u jednoj dolini nalaze ostaci Krekinog hana, a na gornjoj strani se nalazi pravoslavno groblje. Stižemo na takozvanu Omiljku u Ravan, gdje se nalazi objekat za seoske potrebe i putnike namjernike. Treba napomenuti da je zemljište za postavljanje ovog objekta besplatno dao Omiljko Šormaz, a u njega svraćaju lovci, prirodnjaci, skupljači bilja, šumari itd. Naša ekipa je također tu svratila kako bi obavili doručak, uživajući u ovoj prelijepoj zimskoj idili. Objekat je namjenski urađen sa puno stakla kako bi se iz njega mogle vidjeti čak i veoma udaljene planine i brda. Na ovom mjestu se održavaju sljedeće manifestacije. Dani Šmrljka i Crijemuše u maju mjesecu. Krajem jula okupljaju se mještani takozvani Šiboljanski sabor. Zatim festival šumskih plodova u augustu i gljivarski vikend u septembru mjesecu. Spustamo se niže prema Šibovskom vrelu, koje je ujedno i glavno vrelo, od kojeg je nastala i rijeka na kojoj se nekad nalazilo 12 vodenica. Danas postoji samo jedna koja je u vlasništvu glavnog junaka naše priče, koji je jedini muškarac u selu. Nailazimo na stado goveda i ovaca koje su vlasništvo heroine planine Lisine, Milosavke Čočkalo, koja se u ovim ekstremnim uslovima bori za egzistenciju troje maloljetne djece. Zaustavljamo se pored objekata Milenka Čočkala, koji je neupotrebljivu štalu pretvorio u planinsku kuću, a svoje imanje jednostavno doveo do svojevrsnog parka prirode. Dalje se upućujemo prema Anđelku i krećemo se kroz stoljetnu šumu, stanište divljači. Vidljivi su i svježi tragovi nekih životinja. Ovo je svojevrsni rezervat u kojem se nalazi više od 250 vrsta gljiva na ovako malom mikrolokalitetu. Konačno se na brijegu ukazao i prvi objekat. Tu smo. Stižemo do mjesta gdje se nalazi domaćinstvo junaka naše priče, ali nas na naše zaprepaštenje dočekuju zaključana vrata. No i ne pomišljamo da je tu kraj naše priče. Pomno razgledamo pregršt starih objekata, od kojih se posebno izdvaja kuća pokrivena daskom, izgrađena davne 1920. godine, dakle stara 97 godina.
Ovaj objekat se nalazi na listi zaštićenih spomenika Republike Srpske kao graditeljska cjelina, odnosno objekat tradicionalnog narodnog graditeljstva. Iako je objekat proglašen spomenikom tradicionalnog graditeljstva 2006. godine, ne uživa podršku od strane lokalne zajednice i Zavoda za zaštitu kulturno-istorijskog nasljeđa Republike Srpske. U objektu se nalaze svi predmeti kojima se čovjek služio početkom 20. vijeka. Polovina objekta je sa zemljanim podom i ognjištem, dok je druga polovina gostinska soba gdje je zemljani šporet zamijenjen modernim štednjakom. Anđelko je čovjek renesanse koji je prinuđen da se bavi raznim zanatima kao što su kovač, rezač, stolar, kosac itd. Čovjek koji je jednostavno čuvar starina i običaja ovoga sela. Čekali smo Anđelka neko vrijeme, no on se nije pojavio. Odlazimo sa njegovog imanja, naravno sa namjerom da ćemo ponovo doći za nekoliko dana. Prohladno februarsko veče, krećemo put Šibova u posjetu našem Anđelku. Ovog puta putovanje je dosta lakše i jednostavnije. Snijeg je očišćen, a put prohodan. Anđelko nas dočekuje u dobrom raspoloženju i odmah pristupa loženju vatre kako bi ambijent bio što prijatniji. Zovem Anđelko Čočkolo, živim u zaseoku Šibavi, udaljeno od prvog sela Podarce 8 km. I koliko ovdje ima ukupno domaćinstva u mjestu gdje ti živiš? Ima 3 domaćinstva, stalna, plus sezonski koji povremeno dolaze. Ti su ovdje živio i prije rata? Sa roditeljima i prije rata i poslije rata. Kad je stao rat, ti se vratio ovdje sa roditeljima. Da. E, koliko si ti živio, koliko si odnosno živio tvoji roditelji? Pa živio smo poslije rata do 2010. Posljednjeg sam roditelja ukopao. Svakome godišnjem dobu se prilagodim, a svako godišnje doba ima svoj posao, svoje vrijeme. Recimo kada dođe ljeto, mi smo vidjeli ti imaš ovdje i kravu i konja. Ima 2 krave i konja. Radi mehanizaciju za brdski kraj sa laganim mašinicama koje su prilagođene za strme terene. Tako. Odradim sam, pošto ima ovdje sezonske komšija i oni pripremaju koji idu dole, ima blaga drže. Pomognu i oni meni, a i ja njima. Da li te strah boraviti tu? Nije me sa prirodom, sam se srodio. Ko ne zna sa prirodom živiti,
Ovdje su bila lijepa vremena. Prije ratna vremena dolaze ljudi, družili se. Prirodna bila selekcija svega. Druženja radila se više ručno nego mehanizacijom. I više je bila druženja nego kao što je danas. Danas ljudi otuđeni, svak se zabavio sam o sebi. Po onoj narodnoj kletvi da boda sam o sebi zabavio. Ovdje se nekada veselilo, pjevalo, družilo se, prelilo se, kosilo se zajedno, bile vlačilje, bilo svega. Sva to je život. Dočim danas se je svelo, samo ostalo su utisci. I sjećanja od prošlog vremena dobroga i lijepoga života. Možete ti recimo sjeti kad ti bio mali, kad je tvoj otac slavio ovaj... Kako da se ne mogu sjetiti, ovdje je bilo po 15 ljudi kad nije bilo električne energije. Kad se slavilo sa petrolejkama. Kad se pjevalo i veselilo se po 3 dana. Ja objekata imam, kuća imam, ovaj objekat ostaviti kao autentičan objekat. Mlađi čovjek, ali urazadno mi je, život nije priča o starije ljudi koje ja mogu sa vama podijeliti. Evo, samo kad bi rekao o slavi. Ovdje kad se slavilo i Bogu molilo, kao što vidite ovdje ove ikone oko mene, ovo je mali hram ikona, što znači da je kuća sa Božjim blagoslovom i sa velikom molitvom. Na njoj je bio i krst. Iz mladosti se najviše čovjek sjeća svega i svačega. To se uraže, a zub vremena čovjeka nagrize, pa tako ovaj. Tad recimo nije bilo ti mobilnih telefona. Ma kakvi to je mobilni telefoni, kakva je električna energija, živio se prirodnim životom i normalnim životom. Gdje se znao kum i prijatelj i druženje. Ništa se nije radilo pojedinačno, sve se radilo sa takozvanom mobu. Pomozi Bože, živjeli, sretno vidjenje, sretno kolo, sretan sastanak, sretno druženje. Prima ko ljeto rodilo žito, zavno je veso bio, konem je mio, mnogo godina dolazili. Uzdravlju, veselju, ljubav i poštenju. Hvala vam, moj lijepi gost. Kaži nam, Anđelko, kad si ti bio mali, kad je došlo vrijeme školovanja, jesi negdje u školi išao? Ja sam išao ovdje, bila škola do 4 razreda. One godine kad sam ja krenuo u školu, ukinuta je. Te jesen, posljednja generacija je u junu mjesec završila. Ja sam morao ići u Kopljeviću u školu. Stanovao sam kod tetke i od nje sam išao dole 12 godina. Kad dođe raspust, da li ti je teško padalo da se opet vraćaš u svoje šibu? A joj, jedva sam čekao taj trenutak. Skakao sam po pola metra uzdah kada će doći raspust, da dođem roditeljima, da dođem svoj kraj. To mi je mnogo nedostajalo i roditelji svašta nešta. Kaži nam, da li je u tvojoj porodi se desilo nešto, recimo, specifično za razliku od mnogih? Pa jeste. Otac je imao prva dva promašena braka. Kako promašena? Pa imao je, ženu je dovo prvu iz Jagodića od 19 godina. I rodila mu sina 41. godine i u poređaju nakon 20 dana preminula je, umrla je, kako god hoće. Ostalo mi je muško dijete koje je odnio punc i živilo 6 mjeseci. Poslije toga oženio se po drugi put. Dovo je ženu sa kojom je živio 30 godina. Jako se dobro slagali, živili su u harmoniji. Harmoničkom odnosu. Ali nije bilo do mog oca, nego bilo do nje, žena je bila nerotkinja, nije mogla imati djece i rekla je, kad ja ne mogu da imam djece, ajde ti oženice ne bi Bog dao, makar tebi ne ima. Da nas posluži. Znači, u mene je otac oženio djevojku. Ja sam se rodio, a ta moja maćaha poželila da ima dijete. Moja se majka oblizila sa mnom. Bilo je žensko dijete koje je namnula ta moja maćaha sebi da ga odhrani. Dočim rodilo se mrtvo, eto ja sam igrao slučajno ostoživ. Jedini brak koji je rastavit i kad su došli u Banju Luku na okružni sud,
pitali su zbog čega se rastajete. Rekli su, rastajemo se mirnim putem. Kako mirnim putem? Svi brakovi pucaju rad neke nesuglasice. Mi se rastajemo mirnim putem. Ja sam ustupila da se on oženi, pošto ja ne mogu imati djeci, makar neko on ima. I ustupam brak drugoj ženi. A da li si kako on živio da sve troje skupa? Moja majka i maćeha, tako reći druga, živjeli su zajedno 7 godina i slagala se kao jetrve. A jesu jedan period živio, recimo, kad ti bio rođen? Jesu. Do početka mog obrazovanja za prvi razred osnovne škole. Živjeli zajedno. Tad se moja maćeha preudala. A pamtiš ti tih detalja kad ste svi bili u kući? Kako to izgledalo? Odlično svega sjećam. Živilo se kao jedna duša. To je prava rijetkost. Kako ti gledaš na to? Da li osuđuješ tu maćeh što je tako to bilo ili je to tem sve normalno? Ja ne osuđujem, ja se njoj zahvaljujem. Da nje nije bilo, ja ne bi danas ovdje postao ni bio. Zato što je ustupila. Drugoj ženi, brak, da bi moj otac imao sa drugom ženom, pošto ona nije mogla roditi, da bi imao potomke. Kakav je otac bio prema tebi? Jedva me je dočekao kao žarko sunce. Do kraja života njihova, ti si bio uz njih. Nisam se mogao odvojiti od njih. Ti si na neki način žrtvovao sebe? Tačno. Tu sam morao uzvratiti njihovu pažnju i stvaranje mene, tu ljubav morao sam uzvratiti njima u poznim godinama. I zato sam ovdje ostao, nisam mogao ih napustiti. Krizla me je savjest. Kad bi naišao na adekvatnu osobu, da li bi se ti oženio? Normalna stvar, potpuno. Ne mogu svašta oženiti, ne tarim svašta, ali treba mi razumna čedada koja mene prihvatila i razumila moju situaciju. Zahvaljujući struji koja nam je pristigla, pa mnoge lekšne stvari su stigle i oblakšala život. Imam veš mašinu, ne trebam prati, imam uzilicu, ne trebam musti, eto. Imam pekač za hljeb koji sam zamiješa, ispeče. I ove komšije, nemaš ih mnogo? Nemam ih mnogo, ali dobro se stvarimo, dobro se družimo. Posjećujete li se? Obavezno se posjećujemo skoro svaki dan. Društvo mi dođe uvijek lovaca, dobrije prijatelja, dobro namjernije ljudi. Kogod dođe, uvijek ima želju da me dođe i obiđe i posjeti. Nastavim da svakome čovjeku pružim lijepu riječ, lijepu utjehu i da razmijenim ljudsko raspoloženje i mišljenje. Da od mene ode veseo, da ne ode tužen. Ja volim ljude i živim za ljude. I želim da se družim s ljudima i da bih da me nestalo među dobrim ljudima. Osjećam se svoj na svome raspoložen upo dana, upo noć. Još kad dobro dođu ljudi, dobro raspoloženje, dobro društvo. Da bi veseli bili, rakiju pili, će ove godine tu i dogodnije. Živi Anđelko. Ko je ne popije pokajica, ko popije pokajica. Jel ti čače volio popiti? Pa pomalo, ali više je volio žene. da, njemu dvije da mu krivo nije. Pa kako ti na njih ovako gledaš, malo iz potaje? Pa ljubomorno. On dvije, ja jednu. Bila su dobra vremena. Dolaze ljudi, kostici, dolazila svašta nešto. Znamo ovdje kad smo slavili, pjevali. Ovo mene čača zapovro za pjesmu. Druže, ti to nešto bi te pitao, da li se smije držati podvije? Smije zlato, borišmo se za to. Čekaj, on je smislio pjesma, već je živio sa dvije. A, dvije su žene služile goste i kosce. A da. On je već imao dvije, ali pa imao dvije, ali on je kroz pjesmu obladanio istinu svoju. Jel su on kaju za to? Ma, tjeti, on se je ponosio sa tim. U njega je sve bilo dvocijevka, sad dvije cijevi, evo dvojnice.
Zato su dvojnice... Pa vidimo te gusle, ali to je rijedak primjerak da ide... Pa zato, to je to što... Ovo su gusle radi dvije žene. Ovako, u mene otec svirao, ali ja sasvim malo znam zvukova koje je on provodio na dvojnice. Evo da vidite kako izgledaju gusla sa dvije žice. Uz ove se gusla ne pjeva, pošto ima ova druga struna koja pjeva. Znači jedna svira, jedna... Ja bi sad neko došao pa ponudio pare, bil ti to prodao? Ne bi, ovo je uspomena od mog oca. Ovo je njegov ručni rad. Znači, to nema cijenu. Ovo nema cijenu. Ovake gusle dvotroje napravio. Ima i u knjizi Stevana Novakovića iz Gjezava. Jel Čača zna ovako navečer kad sjedete uzeti gusle? Obavezno. Obavezno. Pošto nije bilo ni televizora, ni interneta. Maćak sam više volio nego rođenu majku. Dobro ti, a otac? Otac? Otac ne znam, i on je najprije maćak volio najvjerojatnije. Valjda ako bi se genetika naslijedila, makar kap krvi, ako imam genetike čačni, kad je on mogao dvije, valjda bi ja mogao jednu. Ne bi joj sigurno hvalilo ništa. Ka nešto. Ja prvo popio. Tito, djedo, nedade. Onako kaži. Tito, djedo, nedade. Aj, sad ćemo. Ovu skres, ove nijako onda vuk vije. Ovu ćemo ja i ti popiti, ali se nećemo pokriti. Čaša od stakla i ona da nije od stakla, možda bi zamakla. Zdrav desni, nadaj se lijevi, Bog sve ću dijeli. Veso bio. Ko nam je Mano, Mano nam pred punim kućnim tvojim ambarom. Dušmane ukali, volevi bukali. Bog te čuo. Tako je. Kaži ti imamo rakiju, ovako, jel rakija je samo za piti ili je za ovako razne... manifestacije, da li... Rakija je uvijek za pit, ko je more, ko ne more ne gleda. Ko je ne popije pokajeca, ko popije pokajeca. Zdravi veseli bili, rakiju pili. Gdje ove godine tu i dogodne, mnogo ljeta, više godina ko Bogda. Zdrav desni i nadaj se lijevi, Bog seć dijeli. Ima više kreveta, ali eto, to je tu i barabijski, kad se zalami, popijem. Što god nalati, vuk voli mlado jagnje. Pa samo obraze gledaj, crveniji se čovjek, oko čisto. Rakija šljiva, rakija medana, šporec medrevac, grabovo drvo. Pa da, imam isto telefon, ali odmaknem ga. 12 sati odmaknuti je, odmah, evo, jedva ste me dobili. Ne želim sa telefonom da živim. Želim da živim zdravim životom. Koliko ti je godina otac živio? U 88. godine života je preminuo. Ja sam ga sahranio. Pravio mu kovčeg, rekao mi je ono jutro kad će umrijeti, da se nalazi u nepoznatom narodu. Imao je on veliki krug ljudi. Junački je živio, junački je umro, nije bolovo. Dva je sata otprilike da nije znao, umro mi je na rukama. Obrio sam ga polu živa, napravio mu vječnu kuću, vječni opremio ga dostojanski. Kakav je bio osjećaj kad si ostao sam? Junarski sam to podnio, zato što sam bio non stop uzdanj, s prirodom sam se srodio i shvatio sam da smo mi svi zemljani gosti koji smo došli na ovaj svijet jednog dana da moramo doći, kao gosti kad dođu za ovu sopu, kao što se vi večeras došli, da moramo napustiti. Bude li kad žao što nisi otišao, recimo, negdje u stranu zemlju, negdje ne, u grad živjeti? Ne. Najvolim da živim u prirodi, jer od prirode smo svi postali i sa prirodom sam se srodio. I blago onome ko se sjedini i razumije šta je priroda. A dabatilo u ovome vremenu burnome, koje leti na 300 na sat. I mnogi ljudi crkavaju, dobivaju moždane, srčane udare,
a to je sve zbog ubrzanog tempa života. I oni smatraju da postignu nekom brzinom udobnosti života, a ja volim da živim laganim životom sa prirodom. Jesi li ti zadovoljen svojim životom? Normalno da jesam. Imaš želja neki u životu? Imam, samo da ostanem sam, da ostanem, da mi je naći srodnu dušu, koja bi mene razumijela, ja nju razumio. I da ostane potomak na ovako velikom imanju. Ja imam objekata, imam imanja, imam kuća i kuću i umrkvenću. To mi puno ništa ne znači, pošto je industrializacija bila nekada gradova i povučane stanovništva sa sela u grad. Dočim. Grad je uništen, a grad, selo bez grada ne mora, grad bez sela ne mora.